Da, ne bi sada baš privlačio. Mija je, ona je okej. Mija je isto znači, ona je ne taktična. Već postoji nekih 6 godina, evo, zadnje 3 godine smo evo, izgradili ovaj lijepi objekt ovdje i postali na neki način cjelogodišnje mjesto. Nastali smo kao jedan mali zimski centar, sanjkalište ovoga, ali evo sad se posao proširio na cijelu godinu, otvoreni smo non stop, ovoga, evo, osim u sad van sezone, ovo znači jesen i proljeće, ponedjeljkom ne radimo samo, a ostale dane radimo kao restoran, izletište, dodatni sadržaj, tu je još zipline, kroz sezonu imamo rentabike, ljudski stolni nogomet. I vidim, još mogu reći da je još ovo uvijek mjesto nekako u nastajanju ovoga i ovdje stalno nešto radimo, dodajemo, proširujemo. Evo sad smo u pripremama zimske sezone, evo tu smo sad spremniji nego prošlih godina jer smo kupili novi top za umjetno zasniženje, pa evo samo čekamo minuse da krenemo raditi. Raj i preporučam svakome da dođe kad god bude mogao.